Naš sljedeći gost je onaj koji bi mogao otkriti je li istraga i sve to teklo onako kako je, s obzirom da više u sustavu nije. Stigao nam je Željko Cvrtila, stručnjak za sigurnost. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, niste više u sustavu, dakle, Ministarstva unutarnjih poslova, pa možete govoriti i s ove druge strane, dakle, kao netko tko objektivno promatra sve ono što se događalo. Je li prema vašem mišljenju ova cijela akcija provedena onako kako treba? Pa u principu da, to su akcije koje se tako provode, one traju više mjeseci, pa nekad ili u nekim državama čak i više godina, zavisi od opsežnosti same akcije i ljudi koji su akteri i kompletnog događanja, odnosno inkriminiranih događaja. Tako da ovo je vjerojatno išlo sa niz mjera, dakle od prisluškivanja, praćenja ljudi do, ne znam, možda moguće i nekakvih informatora iznutra, iz samog sustava. Dobro, ali kako je moguće, pojavila se informacija da je, dakle, predsjednik uprave JANAF-a Dragan Kovačević dobio informaciju da će se sve odigrati i to večer uoči. Navodno je počeo već neke dokaze sakrivati, pa je akcija morala krenuti ranije. Da, to je nešto što mi često zapravo vidimo u ovakvim situacijama, da se događa da nam iscure informacije. Po meni je još dovoljno dugo se i zadržala ovaj istraga, odnosno da se nije istraga otkrila. Tako da dan ranije više se tu puno stvari nije moglo napraviti, doduše moglo se uništiti neke stvari, ali ono što je policija u posebnim prikrivenim istražnim mjerama i radnjama do tada utvrdila, to više nije moglo se vratiti. To je na serverima MUP-a i jednostavno to je situacija koja je potpuno zabilježena, odnosno zabetonirana, da tako kažem. A ovaj segment nije dobar, a nije dobar zato što sam sustav bi trebao drugačije se postaviti, refreša, trebalo bi ukinuti ove nekoliko linija rukovođenja sa pojedinim operativnim akcijama koje još uvijek postoje. Dakle, imamo najmanje 2-3 linije i preveliki broj ljudi je upoznat sa tim stvarima i onda naravno da je veća mogućnost da informacija iscuri i da bude ona jednostavno doturena nekome od osumnjičenih. Dobro, ali evo kad se, dakle, u tim linijama koje ste spomenuli pojavi netko tko zna informaciju i podijeli je sa aktorom koji će biti predmetom istrage, ajmo to tako nazvati, postoji krtica u sustavu, kako to da se nikada nije otkrilo tko je taj koji je proturio informaciju? Da, kažem, to je naravno da bi unutarnja kontrola Ministarstva unutarnjih poslova pa i u Državnom odvjetništvu trebala preispitati sve one koji su sudjelovali ili su mogli imati informaciju, ali jednostavno taj krug je prevelik. Previše je razno raznih rukovoditelja na raznim razinama koji su isto tako u to involvirani i upoznati su i dovoljno vam je da imate, ne znam, nekakav podatak evo o tome da će doći do uhićenja. Ne mora se niti znati nekakvi detalji istrage pa da to nekome jednostavno dojavi. Znači, preveliki broj ljudi je i onda je zato to mogućnost da ono iscuri, a isto tako je i mala mogućnost da se otkrije tko je od tih počinitelja. Bilo je takvih istraga unutar sustava i jednostavno dođete u situaciju da morate primjenjivati poligrafske ispitivanja prema većini tih aktera i ljudi i onda naravno da to među istražiteljima isto tako izaziva jedan nemir, nelagodu i negodovanje i oni ljudi koji zaista nemaju veze sa davanjem informacijama se na neki način osjećaju onda i povređenima. Tako da i ti zahvati unutarnjih kontrola nisu uvijek dobro došli i oni zapravo znaju i narušavati samu istragu i poljuljati ljude unutar sustava. Zato je najbolje rješenje da se sustav uspostavi takav ko što imaju uglavnom policije na zapadu i državna odvjetništva, a to je da što manji broj ljudi bude involviran i zna prave informacije koje su u istrazi, a ne da se one šire na one koje treba i ne treba.
Da, i onda imamo sličan scenarij doslovno kao u američkim filmovima, unutarnja kontrola, pojedini kolege štite druge kolege, stvara se nelagoda i upravo ovo što ste rekli. Ali nekad se čini da je i aljkavost u cijelom tom sustavu, osim dakle što treba smanjiti linije zapovijedanja. Sad ću spomenuti jednu drugu aferu. Kako je moguće da je recimo aferi Rimac, sama Josipa Rimac pronašla bubicu u svom automobilu? Dakle, kad imamo danas sofisticirane uređaje koji se mogu prikriti, sakriti. Kako to da uđeš u automobil i pronađeš nešto što tu ne pripada? Pa teško je zavjerovati da je ona to slučajno pronašla. Mm-hmm. Najvjerojatnije opet dojava. Ili je dojava bila u pitanju, ili je bilo u pitanju to da je ona iz nekih razloga bila vrlo oprezna, pa je periodički s vremena na vrijeme provjeravala prostore u kojima se kretala i boravila, i to vjerojatno uz pomoć ljudi koji znaju to pronaći. Imate takvih na slobodnom tržištu i onda je došla do toga što je došla. Dakle, odnosno, pronašla je taj uređaj. Dobro. Idemo se vratiti sad na ovu samu akciju. Kažu da je akcija oko Janafa vezana godinu dana. Što očekujete da će sada uslijediti? Dakle, vidjeli smo jučer pretrese i privatnih prostorija i poslovnih ureda. Možemo li malo približiti našim gledateljima kako to sad sve izgleda? Na što se fokusiraju sada i policija i istražitelji USKOK-a? Naravno da je nemoguće obaviti razgovore sa svim djelatnicima koji rade recimo u gradskoj upravi Velika Gorica ili Nove Gradiške. Nema niti potrebe da se svima obavlja razgovor. Dakle, ako je akcija pripremana, vjerojatno je, onda se je trebalo napraviti jedan plan temeljem kojeg se točno razradilo u koji su to prvi, drugi, treći, četvrti, peti koraci, dakle, i tko što radi. Dakle, koja ekipa provodi pretrage stanova, poslovnih prostora kod jednog osumnjičenika, koja kod drugoga, trećega i tako dalje, tko s kime obavlja razgovore i što se točno traži u tim pretragama. Dakle, uglavnom se traži ono što je kroz prikrivene mjere zabilježeno, odnosno ona dokumentacija koja bi mogla potkrijepiti u materijalnom dokaznom smislu ono što je rečeno, odnosno što je zabilježeno preko telefona ili za ono što postoje određene informacije. Znači, traže se uglavnom poslovni odnosi i papiri, dokumenti, naravno i pozivi, poruke putem telefona koje su odaslane, koje bi potkrijepile dokazno ono što policija, odnosno državno odvjetništvo, sumnjiči privedene osobe. Postoji li tu onda, dakle, bar tu stroga hijerarhija kad neko nešto prikupi da se to ide prema vrhu, objedinjuje? Pa da, tu je sad kad se krene, dakle, ovaj javni dio istrage, dakle, do sad je bio prikriveni, sad ovaj javni dio istrage, tu uglavnom se zna točno što tko radi i tu je teško sada bilo što više izbjeći, osim naravno da je ranije puno procurila informacija pa da se uspjela ta dokumentacija uništiti, ali dokumentacija obično bude na više mjesta prohranjena, na više mjesta slana, tako da je teško na svim pozicijama to uništiti, a s druge strane sama dokumentacija neće previše toga otkriti zato što je ona vjerojatno fingirana i posložena onako kako je već to u javnosti i rečeno, ali će ona poslužiti kao temelj zapravo za optužnicu, odnosno za kasnije sudska rasprava i sravnivanje sa onime što je zabilježeno putem prikrivenih mjera. Ali nekad su mediji brži i od toga da ima službena objava, dakle, bilo da se radi ili o policiji ili o državnom odvjetništvu. Primjerice, vidjeli smo objavu nekih medija da je u stanu Dragana Kovačevića pronađeno 1,96 milijuna kuna u gotovini. Kako je to moguće da se doznalo? Opet je, dakle, netko od onih istražitelja koji su bili u tom prostoru dojavio medijima. Pa ne mora znači da je dojavio medijima. Moguće da je dojavio hijerarhijski nadređenima, oni su to dojavili negdje dalje, a onda neko je od njih dojavio to medijima. Ali naravno može biti situacija da netko ko je direktno bio na pretragi stana jednostavno je to isto tako rekao. To su stvari koje se ne bi smjele događati, koje ne bi smjele curiti jednostavno iz istrage. Doduše ima i pojedine službe unutar državnog sustava, imaju jako dobre odnose i to se zna točno sa kojim određenim medijima, jer točno u tim medijima uvijek izlaze takve informacije i recimo kada bi unutarnja kontrola
dobila takav nalog i smjela to istražiti. Mislim da tu ne bi trebao biti preveliki zapravo prevelika prepreka da se utvrdi od kud je to došla informacija. Neki su još jedna druga stvar kad je stvar u tome tko će prije stići. Dva aktera, dakle i Barišić i Grgić su jučer bili iznenađeni jer su za cijelu akciju doznali iz medija. Pa dobro, to je situacija kakva bi zapravo i trebala biti. Znači da oni koji su sumnjičeni do zadnjega zapravo ne znaju da ih se sumnjiči. Osim ako nisi Dragan Kovačević. Evo još samo kratko jedno pitanje za kraj. Dakle, kada cijeli postupak krene i tada, znači kada preuzme DORH, odnosno kada sve cijeli postupak se zahukta, ponovno cure informacije. Kako to spriječiti? Gledajte, dakle, curenje informacija se sprječava na način da se smanji broj ljudi kojima su informacije dostupne, dakle, zaista samo na one nužne istražitelje koji to jesu, da se sustav posloži na način da on bude više suzbijen, više složen, dakle, recimo da policija i državno odvjetništvo u nekakvim takvim istragama možda i ne budu dva odvojena tijela koja svakom svome rukovoditelju onda to prenosi, da rukovoditelji ne znaju detaljne informacije iz toga što se događa u istrazi, nego samo eventualnu informaciju da se radi na određenom predmetu. Dakle, smanjenje broja ljudi u svakom smislu, u smislu linija pa do onih vrhovnih zapovjednih. Gospodine Cvrtila, hvala na ovim korisnim informacijama. Hvala vama.